Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropisi.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Kao što vidite, unboxamo jedan zanimljiv alat ili bolje rečeno oruđe za Angela. Riječ je o valjku za ravnanje travnjaka. Naravno, alat bez kojeg nikako neće moći netko ko drži do svog vrta i koji priželjkuje da mu je travnjak uvijek savršeno ravan. Što se tiče nekih karakteristika, valjak je širine 57 cm, obujma je 32 cm, odnosno opseg mu je 32 cm, a obujam je 46 litara. U ovih 46 litara predviđeno je da ulijete oko nekakvih 46 litara vode. Viđao sam varijante gdje su neki stavili i pijesak, međutim bojim se da bi tad možda malo bilo i sve skupo preteško. U svakom slučaju sam valjak ovako prazan ima oko 10 kilograma. No, idemo vidjeti kako on izgleda kada je sastavljen. I evo ga, nakon što smo sve izvadili iz kutije, naravno u pakiranju je nešto uputa. Valjak se relativno lagano sastavlja, dovoljno je svega par vijaka učvrstiti i to je to. Pročitali smo i točne informacije, prazan valjak ima 11 kg, međutim kad se napuni vodom ima oko 57 kg težine, što je sasvim dovoljno za fino peglanje travnjaka. Iznimno je lako rukovati s njim, ovdje je ručka i to je to. Ovdje je jedan kao štitnik koji će eventualno skinuti viškove zemlje ili nečega što se bude lijepilo za valjak. Kao što sam rekao, vjerojatno ako se upotrijebi kvarcni pijesak ili nešto slično, masa valjka će biti nešto teža, međutim i sa čistom vodom 57 kg bit će sasvim dovoljno za fino ravnanje travnjaka. I to je to. Punu recenziju svakako pročitajte na portalu cropisi.net.